Da li isto u nekim bungalovima u mjesto Kamnik. I u to doba je bila planska privreda, pa su onda isto usmjereni, planirali su se kadrovi, pa u tom slučaju nije uslišena molba mog oca da idemo u Vukovar. Usmjeren je da ide kao rudar, da živi u Srbiju, jer je tamo su rudnici i tamo on može biti i dalje rudar. Tako da smo mi godinu dana proveli u Srbiji, u Ravnoj Reci, i moj materinski jezik koji sam progovorila, znači materinski jezik mi je bio u Francuskoj, francuski. Ja nisam znala jugoslavenski. Samo onu možda jednu pjesmicu, jer su slali preko ambasade dječje knjige, pa sjećam se da sam znala neku pjesmu Cici Ban, dobar dan. To sam znala na jugoslavenskom, ali inače nisam znala govoriti. I znači pregovorila sam srpski. Preseljenjem, odnosno moj otac i još dvoje se udružilo da dođu u Vukovar i da ispitaju teren da li će imati zaposlenje u tvornici, da li će imati osiguran smještaj i stan, tako da je sa Zorićem i sa Suzanijem, njih troje su zakupili mjesto u vagonu i mi smo se preselili iz Ravne Reke u Vukovar. S tim da moj otac je dobio posao u transportnom odjeljenju, jer jako je želio da u stvari radi onaj posao gdje će biti bolje plaćen, i stan nam je, gledali smo, odnosno moja mama je išla gledati stanove koji su nam se nudili, i znam da je u ulici, a ja pamtim tu ulicu, tamo gdje je smještena bolnica ili gdje je bila prije ova učiteljska škola ili ekonomska škola, Ivo Lola Ribar. Znači u toj ulici je mojoj mami pokazan neki stan i ona je zapamtila da je zid bio nekako pošprican sa krvlju ili tako nešto. Tako da ona nije htjela takav stan, pa na kraju smo dobili stan u, ne znam ja kako se to zove, znači isto kad se ide s druge strane od bolnice, znači taj krak od bolnice u centar. I tu je bila ova jedna, da li je to neka tvornica ili koja je valjda proizvodila, da li, kako je to peći, kalijeve peći. Ne znam, kalijeve peći. Tako da smo dobili stan u toj ulici. Nemam pojma kako se to zove ulica. I u to doba sam ja išla u školu. Bilo je ta škola 4 razreda osnovne škole, gdje je kasnije bio smješten
kako se to zvala, tu je Merčep imao svoju rezidenciju 91. ili 90. A to je valjda bila služba za, ne znam ja kako se to zvalo, za obranu i zaštitu, da. Znači tu je bila obrana i zaštita, tu je Kukić nekad stolovao. A nakon Kukića čini mi se da je određen, evo, odabran je, ja prihvaćam da je taj rat u stvari jako dobro osmišljen i da smo mi nastavili živjeti po nečijem ispisanom scenariju. Tko je to sad bio taj koji je odabrao da baš Merčep bude zaposlenik u obrani i zaštiti, a u Brvu Selu baš Šoškočanin da bude lice zaduženo za obranu i zaštitu. Na kraju je ubijen Šoškočanin i eto, bio je određen za tu dužnost isto profesor iz ekonomske škole, sigurno sam ga znala, evo ovog momenta se ja ne mogu sjetiti. Znači, on je zamijenio Šoškočanina, a u Vukovaru je neko odredio da Merčepa zamijeni Rehak. Znači, neko je jako dobro ispisao scenario i određene izvođače radova, odnosno određene aktere koji će preuzeti te dužnosti u tom ratu, u tom određenom ratu. Jer ja uopće nisam imala osjećaj da je moguć uopće neki rat, jer mi se uopće nismo mrzili. Ja uopće nisam shvatila da je tu neko ugrožen. Na kraju smo svi bili ugroženi jer je kombinat Borovo prestao raditi, odnosno njegovi neki pogoni. Nije bilo novaca. I u to doba sjećam se da je organiziran štrajk i iz tvornice su kao pješice otišli u Beograd ispred Narodne skupštine da se bune. I dočekao ih i ne znam, čak u to doba je Krekić, što je nekad bio direktor kombinata Borovo, bio i član izvršnog vijeća i upućeni su bili, ne, tu nije vaša adresa, vaša adresa da se punite je tamo u Zagrebu. I znači ljudi su došli pred Narodnu skupštinu, da li pješice, da li ih neko prevezao, raznih tu situacije bilo i stvorena je situacija da je ispred tih obespravljenih radnika stao u tvorničkom krugu veliki naš vukovarski heroj. Kako se on zove, Bože. On je kao nasao neki veliki narodni spasilac ili veliki heroj koji je organizirao obranu i evo Čipe ga stalno spominje i interesantno da ispada da je isto on neki zapovjednik bio Vukovara, odnosno sa tim zapovjednicima, to mi je posebna priča. Jer kako ko
je poginio ili stradao, to stalno neki novi zapovjednici, tako da ja ne vrijede meni to pamtiti, jer nisam ja povjesničar i ne moram nikome polagati račune za istinitost. Eto, ja se raspričala, nemam pojma u čemu i kako, ali imam osjećaj da mogu danima da pričam neka moja sjećanja. To su moji dojmovi. Kažem, nisam povjesničar, ne moram vijati neke papire ili da dokumentujem ono što mi je došlo pod ruku ili mogu spomenuti. Ne ulazim u istinitost ili valjanost ili takvih dokumenata. Ja po dojmu imam šta da ispričam. A evo, završit ću današnju moju priču sa osvrtom da ja sam bila za vrijeme rata, znači 91. I ja uopće ne dijelim taj naboj kojeg promovira Čipe, znači kako se on zove, ne mogu ga se sjetiti ime, znači Mlinarić, on to, znači spominje se tako neki, kako se to zove, vukovarski neki, evo, ne mogu se sjetiti jer ja ne dijelim te osjećaje. Ništa ja tu velikog i pametnog nisam vidjela u tom ratu. Nekom je bio potreban taj rat, neko je organizirao ratnike i na jednoj i na drugoj strani i naravno da su to tu bile žrtve i to u povećem broju i kao taj Vukovar je, odnosno sad mi para uši kad je Čipe rekao hrvatski Vukovar. Meni je to čudno jer je Vukovar uvijek bio u granicama Hrvatske. Šta sad tu treba posebno naglašavati hrvatski Vukovar, a u stvari meni je Vukovar pripada Vukovarcima. Sad ko tamo stanuje, to je Vukovar tih stanovnika. A evo, preko noći su napravljeni naši, evo, ispada da je da ti moji susjedi koji su evo bili neke suprotne nacionalnosti od mene, da su oni trebali biti tretirani kao četnici. I na kraju jesu tretirani, jer pored mene je stanovao evo već u visokim godinama starosti Tanasić. Tanasić, evo ne mogu se sad sjetiti ime. Evo, on je za vrijeme Drugog svjetskog rata bio zarobljen u Njemačkoj. I a prije je imao završen obučarski zanat i u onim davnim vremenima je bio jako sportista i njegov brat je bio sportista, ne znam, živjeli su šta u Beogradu ili u Vojvodini, ne sjećam se više. I gledajte, u toku noći neko je onako vojnički kucao po vratima. Mi smo svi imali ove neke željezne vrata,
i ja nisam mogla proceniti da li to na mojim ili na nekim tuđim vratima, jer se to jako čulo. Nisam se usudila pitati, međutim naslutila sam kasnije da su u toku noći došli kod Tanasića, koji je bio maltene nepokretan, jer je prije toga doživio infarkt, i ja sam pomogla da ima da, kao što sam i ja madrac prenijela u podrum, pa sam spavala u podrumu na ovim kalupima, tako i kod njega sam pomogla da sa ženom njegovom uzmemo madrac i da on može u podrumu ležati. Jer bile su one sirene za koje su nam oglašavali da kao trebamo otići u podrum. I sad kako možeš otići u podrum, neko ko je star, ko je nemoćan, onda odmah smo, ja sam isto sa mamom odmah prešla, celo ljeto sam živjela u podrumu, tako i ovom Tanasiću, evo ne mogu se sad sjetiti ime, sam stavila u podrumu. I sad došli su ovi koji su pripadali Zengama ili nemam pojme kome, da traže oružje kod njega. To je bilo moderno. Kod Srba se išlo tražiti oružje. I to je već napravljeno jedno nepovjerenje. I pamtim ono doba da smo mi svi normalno živjeli, odnosno zavise ko je kakav čovjek ili kakvu narav ima, eksplozivnu ili svađalačku ili miroljubljivu, ali nije bilo problema na nacionalnoj osnovi. E, ali sad nastupom tih ratnih dana, na jedan put je to neko okrenio leđa nekome i ja nisam u takve spadala i nisam nisam potpadala u novo nastale neke situacije i mogućnost su da nešto gadno počnem pamtiti. Ajde, tu ću ja završiti. Znači, to je moj pokusni videozapis, a u buduće će u danima se organizirati bolje, pa ono što želim da kažem, malo ću pribilježiti ime ili neki podsjetnik da normalnije pričam. Evo, lijep pozdrav od bake Ane koja ima 84 godine, kojoj se ne živi, ne vidim ništa lijepog u toj državi, a još gore ima da se nadam i šta se događa na svjetskoj pozornici u državi. Ja da imam povjerenja u Penavu, u Čipeta, ni u jednu stranku. Odnosno, evo i kad bi ja isto bila dio neke stranke, i ja bi morala neke nepopularne poteze ili neko nepoštenje možda bila u situaciji da ili budem lijevo smetalo ili da me okrive. Odnosno, ja sam uvijek pogodna meta za okrivljavanje. Eto, da vidimo. Sad ću ja to pokušati dalje. Znači, prvi nastavak, odnosno nulti nastavak je 23.8.
2024. godine. I sjedim evo u lođi i uživam. Iako mi se ne živi, ali ako živim, onda mi je ipak lijepo. Jer učinila sam da meni bude lijepo. Evo da samo vidite šta sam ja otišla i evo ovo sam ja donijela danas sa tržnice na Kvaternikovom trgu. Znači, ništa ja to nisam platila, a imam da jedem tjedan dana. I sve je to jako zdravo, jer je to seljački proizvodi i tu su direktno znači i vitamini i ovi minerali, a ne uzimam nikakve lijekove, nikakve dodatke, ni ništa. I mogu reći da me ništa ne boli. I sad, kako ja to sad ne želim da živim, a ništa me ne boli. Eto, nemam kad da se razbolim, jer nema mjesta u mojim moždanim vijugama za da se razvije bolest. Jer imam pametnije posla. Eto, tu ćemo završiti i možda do sutra.